Chungalula. Dobrze dzwonka. Sad vam pričat istinitu priču. Istina. Ima jedan čovjek ovdje, razumijete, nema spominjanja ko je, šta je, s kim je. Ima jedan čovjek ovdje, zvači zvaku. Vrijeme ručko, razumiješ li on? Stavi zvak ovako ovdje, znaš. Ako? Za glavi. I onda uzme i jede meso, salatu, kruh, zvači on. Zvači, pojede sve tako. Najde se čovjek. Razumijete, najde se čovjek i sve. I još podrigne, razumiješ, kao ovo, gdje se znaju. I sad, šta ovo radi? O taj čovjek, ovako spusti žvaku. Spusti žvaku i žvači. Šta to radi, što ne izbači žvaku? Kaže, šutpala novo da izbaci mrve iz zuba, znaš. Ovako, to je meni smiješno, ali to je istinita priča. Ani pozdrav.